i mala odricanja mogu učiniti da se vi i vaša porodica osjećate mnogo sigurnije. Naprimjer, odreći se samo jedne pakle cigareta dnevno i uložiti taj novac u životno osiguranje nije velika stvar, ali zamislite sebe i svoju porodicu za 20 godina i 20.000 eura više, jer upravo ova pakla od 100 dinara može porasti toliko, ako ne i više. A tada, to nije mala stvar, zar ne? Ostavi pušenje, osiguraj život.